Allahu pripada istok i zapad. Mjesto znači gdje izlazi sunce, mjesto gdje zalazi sunce i sve što je između toga pripada uzvišenom Allahu. Od hajra dunjalu kako ga je stvorio, za koga ljudi i ne znaju. Jer čovjek je otkrio nešto što je između istoka i zapada, a bojimo se da većinu toga, ili definitivno većinu toga, što je u zemlji od blaga i od hajra, da ne zna. I sve to pripada stvoritelju Azza wa Jalla. I sve što okružuje ovu zemlju, sve je to vlasništvo našeg gospodara, Tebarake wa Teala. A ovdje je rečeno da je Allahov istok i zapad zbog tešrifa i počasti istoku i zapadu, kao što kažemo Bejtullah, Allahova kuća, u protivnom Allah nije potreban ničega toga. Jer mi što god imamo i što sebi pripisujemo, mi smo toga potrebni. I na neki način ovisimo o tome. I bez toga što imamo smo krnjavi. I osjetimo se manjkavim ako nam to neko uskrati i tako dalje, za razliku od uzvišenog Allaha koji nije potreban nikoga, a sve je njega potrebno. Jer kada bi svi ljudi kao jedan čovjek bili vjernici, to ne bi Allahu moć povećalo. A kada bi svi kao jedan čovjek bili nevjernici i širk mu činili, to ne bi umanjilo Allahovu moć ni kao kada se igla umoči u more.